Kočićem i kategoriju Koreanac Kim, od kojeg sam izgubio na olimpijskim igrama za broncu na zadnjem svjetskom prvenstvu u drugom kolu. Čovjek je olimpijski pobjednik, treći na olimpijskim igrama, prvak svijeta. Što se kaže, ima sve medalje svijeta, ali evo dolazi u Zagreb. Bila bi mi jedna od najvećih pobjeda u karijeri kad bi ga uspio pobijediti pred velikom publikom u Zagrebu. Dođite u ovu nedjelju 10.2. u 17.30 na finala Zagreb Opena. Turnir se održava po 6. puta, evo, ja sam nastupio 5 puta, nastupat ću 5. puta, 4 puta sam ga osvojio. Biće iznimno jaka konkurencija koji svake godine. Imamo uz mene Dominika Eplingera, Danijela Janičića, Lizatovića, Kuklaka. Ja se nadam da ćemo imati jedno finale, iako uz ovu konkurenciju jedno finale bi bilo iznad sredstava.